Dakle, prvo, želim skrenuti pozornost javnosti na činjenicu da se premijer već danima kukavički skriva i ne oglašava niti o tome što će učiniti po pitanju štrajka u pravosuđu, niti što će učiniti po pitanju odgovornih u aferi plin za cent. S obzirom na to da nije niti nakon evo 18 dana povukao odgovornost onih koji su sudjelovali u plinskoj aferi, jasno je u potpunosti da je on odgovoran ili minimalno suodgovoran, ali isto tako je činjenica da on evidentno nema moć ili u stranci ili u državi koju se njemu pridavalo, jer nema snage, ne samo da nema snage smijeniti primjerice upravu HEP-a, nego nema snage o tome niti govoriti u javnosti i reći šta su njegovi planovi. To je apsolutno nedopustivo. Drugo, mi smo danas na sastanku opozicije, dakle, to ste već čuli, dogovorili da šaljemo i formalni zahtjev predsjedniku za sazivanje izvanredne sjednice. Također, u samom tom dopisu istakli smo jedan bitan, ja mislim, argument koji se tiče stabilnosti vlasti. Mi kao odgovorne političke opcije ne možemo i nećemo dozvoliti da na 2 mjeseca izvršna vlast ogrezla u korupciji ostane bez ikakvog nadzora i kontrole i zakonodavne i sudske vlasti. A to je situacija u kojoj se nalazimo. Situacija u kojoj se nalazimo je da bez funkcionirajućeg sabora i sa štrajkom u pravosuđu izvršna vlast ostaje bez ikakve kontrole, a sa mogućnošću donošenja uredbi sa zakonskom snagom. Biste li vi ili bilo ko prepustio vlasti suodgovornoj za situaciju koja se dogodila prvo u INI, onda u HEP-u, ostavili zemlju bez ikakve kontrole nad njima na 2 mjeseca? Eto, mi ne bi. I to je naša poruka. Reci. Ako možete komentirati pozicioniranje Domovinskog pokreta danas? Pa dakle, njihov argument je da smatraju da predsjednika ne treba, dakle, ne treba formalno tražiti da sazove izvanrednu sjednicu jer on ima samostalno tu ustavnu ovlast. To stoji, on ima tu samostalnu ovlast, ona proizlazi iz njegovog mandata, njegov mandat je izravan i ja sam to također naglašavala ovih dana. Međutim, ostatak opozicije smatra da je ključno da mi iskoristimo apsolutno sve alate koje imamo. I to ćemo i napraviti, uključujući i onaj posljednji, da skupimo maksimalni broj potpisa koji imamo u Saboru i da tražimo onda i suradnju sa, odnosno odgovornost onih stranaka koje čine većinu, a nisu HDZ, dakle njihovih koalicijskih partnera, da zaista stanu, ja bih zbilja rekla, na pravu stranu povijesti, jer ovo će se ljudi pamtiti. Ko je gdje bio u ovoj situaciji. Kod oporbenih klubova, nisu bili ovo na sastanku? Je li bilo neke oporbenih klubova koji nisu? Ne, svi smo bili. Svi smo bili na sastanku. Koje broje očekujete od opozicije? Odgovor predsjednika? Pa, gledajte, sve što se sada događa, mora se događati zaista brzo, jer inače nema smisla. Dakle, svakim danom štrajka u pravosuđu, to ja cijelo vrijeme isto pokušavam objasniti, nije utjecaj tog štrajka ograničen na sudsku vlast. Radi se o tome da temeljne funkcije države ne postoje, da građani ne mogu temeljna prava ostvariti, da gospodarstvo će imati ozbiljne, potencijalno katastrofične posljedice od ovoga, da u Hrvatskoj ne radi trenutno niti jedan javni registar, od zemljišnih knjiga do drugih javnih registra, registra poslovnih subjekata. Da vi ne možete povući niti jedan potez u ovoj zemlji za koju vam treba ne sud da vam sudi, nego bilo koji papir iz sudske administracije i zemljišnih knjiga, da vi to ne možete napraviti. Dakle, to je potpuna blokada zemlje. Znači, to se ili radi sada, jer čekanje neće imati nikakvog smisla, posljedice će biti ozbiljne. Očekujete li pozitivni odgovor, mislite li da će predsjedniku biti stalo razrješenja te krize? Pa ja ne bi o svojim očekivanjima, ja bi više rekla o onome šta su dužnosti. Dakle, svako od nas ima određene dužnosti, zato se zovemo dužnosnici, ne, po zakonu. Dužnost predsjednika je osiguranje stabilnosti vlasti. Moje pitanje je vrlo jednostavno. Je li vlast
u Republici Hrvatskoj trenutno stabilna? Je li ona stabilna ako znamo da jedna grana ne funkcionira uopće i da to ima reperkusije na cijelu zemlju? Je li ona stabilna ako ostavimo izvršnu vlast ogrezlu u korupciji na 2 mjeseca bez kontrole sudske i zakonodavne vlasti? Je li to stabilna vlast?